dragi prijatelji, cijenjeni gosti, dobrodošli na još jedan božićni koncert koji je za vas zajedno pripremila Srednja škola Busovača i Hrvatsko kulturno društvo Napredak. Odmah na početku svim vjernicima katoličke vjeroispovijesti želim čestit Božić i čestite i blagoslovljene ove božićne dane. Članovi Hrvatskog kulturnog društva Napredak i učenici Srednje škole Busovača već drugu godinu pokušavaju svakome pružiti karendijalno da se voli. Bilo da su u pitanju tradicionalne pjesme, tradicionalne igre i kola ili moderne pjesme, recitacije i sl. Na taj način ujedno pokušavamo pokazati da moderno ne isključuje nužno ono tradicionalno ili obrnuto, nego da su jedno i drugo dio našeg života i kulture i tako i treba ostati. Zato se nadamo da ćete u večerašnjem programu pronaći nešto za vašu dušu. A sada će ovaj koncert otvoriti, a tko drugi nego naši dragi tamburaši, pa molim jedan pjesak za njih. Iako ovaj Božić nije bio bijel, prva pjesma koju će otpjevati Teja Marić zajedno s tamburašima je Bijeli Božić. A nakon toga će tamburaši sami izvesti splet božićnih pjesama koje su nam pripremili za večeras. Uživajte! Yeah.
Thank you.
Thank you.